Požari, poplave i zemljotresi nije da o njima samo čitamo ili ih gledamo na YouTubeu ili televiziji. Ove prirodne nepogode sve češće doživljavamo. Klimatske promjene, ali i neodgovorno ponašanje ljudi uzroci su nepogoda. Teško ih je predvidjeti, ali se možemo pripremiti za njihov dolazak. Kako? Pa vidite, požari su ponekad izazvani visokim temperaturama, a nekad ih izazovu ljudi svojom nepažnjom. Bacaju opuške, ostavljaju otpad i staklenu ambalažu u šumi, pale vatru tamo gdje to nije dozvoljeno. Ako vidite požar, ne pokušavajte ga sami gasiti. Upozorite ljude oko vas i pozovite 123 vatrogasce ili civilnu zaštitu 121. Recite im svoje ime, gdje se nalazite i šta vidite. Zaštitite se od dima, prekrijte nos tkaninom koja vam se nađe pri ruci i pokušajte se smjestiti na sigurno. A ko izaziva poplave? Najčešće su uzrokovane obilnim kišama. Međutim, bacanje otpada u rijeke i potoke i neodržavanje korita remeti njihov tok i uzrokuje poplave pri većim padavinama. Također, prekrivanje šahtova pri pojavi obilnih padavina može spriječiti odvod vode i dovesti do poplava. Stoga, ako vidite otpad u rijeci ili prekrivene šahtove, nipošto nemojte sami to pokušavati da uklonite. Prijavite komunalnoj službi i zamolite roditelje da vam u tome pomognu. A šta da radimo kada se nepogoda iznenada desi? Nepogode se iznenada i dese, zato moramo naučiti kako da budemo spremni za svaki slučaj. Ako živite u mjestima gdje su poplave ili požari česti, kontaktirajte civilnu zaštitu ili zatražite od učitelja i nastavnika da provedu edukaciju u saradnji sa civilnom zaštitom. Pročitajte dječji priručnik za ponašanje u slučaju prirodnih i drugih nesreća i naučite kako se možete zaštititi i šta trebate uraditi u momentu kada izbije požar ili kada se rijeka izlije. Pitajte roditelje da li su oni razgovarali sa civilnom zaštitom ili mjesnom zajednicom o tim situacijama i zajedno napravite svoj kućni plan za odgovor na nepogode. Povežite se sa vršnjacima u komšiluku tako da možete upozoriti jedni druge. Također pratite obavijesti putem medija o stanju i upozorenjima o mogućim poplavama kako bi se na vrijeme zaštitili. Za svaki slučaj budimo spremni.